A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Odgovornost prema životu i zdravlju. Šta kaže Allah dželle šanuhu? Allah dželle šanuhu kaže u suri Taha 50. ajet: Gospodar naš je onaj koji je svemu onom što je stvorio dao ono što mu je potrebno, zatim ga, kako da se time koristi, nadahnuo. Šta osjećaj odgovornosti motivira čovjeka? Kako Allah dželle šanuhu podsjeća čovjeka na odgovornost? Muslimani i muslimanke su svjesni odgovornosti pred uzvišenim Allahom za svako djelo koje urade. Osjećaj odgovornosti čovjeka motivira na putu činjenja dobrih dijela. Zbog toga Allah dželle šanuhu podsjeća na odgovornost u suri El Isra 36. ajet. Ne povodi se za onim što ne znaš, i sluh, i vid, i razum, za sve to će se zaista odgovarati. Šta znači kada kažemo nekome da je neodgovoran? Jesmo li nekada sebi postavili pitanje, da li sam ja odgovoran prema svome životu i zdravlju? Što je osjećaj odgovornosti veći, to će čovjek biti čvršći na Allahovom putu. Često imamo običaj reći nekome da je neodgovoran, misleći na to da svoje obaveze i obećanja ne izvršava na vrijeme i odgovorno. Međutim, koliko smo puta postavili sebi pitanje, koliko sam odgovoran prema svome životu i zdravlju? Šta znači biti odgovoran prema blagodatima života i zdravlja? Naše odgovornosti prema blagodatima života i zdravlja je da ih koristimo u ono što će nam koristiti na ovom i budućem svijetu. Kakve su naše dužnosti prema blagodatima života i zdravlja? Kakav grijeh čini onaj ko svjesno upropaštava svoj život ili ne dao Allah oduzme sam sebi život? Život i zdravlje se ubrajaju među najveće Allahove blagodati darovane ljudima. Zato je dužnost svake osobe, a posebno muslimana i muslimanke, da bude zahvalna na darovanom životu i zdravlju. Pored zahvalnosti, naša je dužnost čuvati život i zdravlje. Ko bi namjerno i svjesno upropastio ili oduzeo svoj život, te narušio svoje zdravlje, učinio bi veliki grijeh. Na koje sve načine čuvamo svoje zdravlje? Zdravlje čuvamo na sljedeće načine, čineći djela koja je Allah dželle šanuhu naredio, kao što su namaz, post i slično, čineći djela koja je Allah dželle šanuhu dozvolio, spavanje, odmor i tako dalje, čuvajući se harama, odnosno svega što je Allah dželle šanuhu zabranio, alkohol, kocka, droga i slično. Na koje još načine čuvamo svoje zdravlje? Održavanjem čistoće tijela, odijela i mjesta gdje boravimo i radimo, zdravom ishranom, umjerenim radom i privređivanjem, sportom i rekreacijom, liječenjem u slučaju bolesti i tako dalje. Šta je hidžama? Hidžama predstavlja metodu liječenja puštanjem krvi s određenih mjesta na tijelu. Hidžamu obavlja stručna medicinska osoba. Poslanik alejhiselam je prakticirao da hidžamu obavlja 17., 19. i 21. dan u mjesecima hidžetskog kalendara. Šta kaže Muhammed alejhiselam? Božji poslanik Muhammed alejhiselam nas napominje: dvije stvari prevare većinu ljudi, zdravlje i slobodno vrijeme. Kako se mnogi ljudi ovog vremena danas odnose prema svome zdravlju? Kada razmislimo o poruci našeg poslanika alejhiselam i vidimo stanje kakvo jeste, shvatit ćemo da upravo mnogi ljudi svoje slobodno vrijeme provode narušavajući svoje zdravlje, čineći ono što nije dozvoljeno i ne izvršavajući ono što je naređeno.
Pored fizičkog zdravlja, koje još zdravlje trebamo čuvati? Musliman i muslimanka trebaju biti svjesni da kada se ukazuje na odgovornost pri čuvanju zdravlja, ne mislimo samo na fizičko, nego i na mentalno zdravlje, jer čovjek i jeste stvoren od duše i tijela, a ne samo tijela i ne samo duše. Kako čuvamo fizičko zdravlje? Fizičko zdravlje čuvamo redovnim obavljanjem islamskih dužnosti, namaz, post i slično, zdravom ishranom, stalnom fizičkom aktivnošću u skladu s mogućnostima, bavljenjem nekim sportom ili rekreacijom. Kako još čuvamo fizičko zdravlje? Redovnim zdravstvenim pregledima, ne samo po potrebi, posebno kada je u pitanju stomatolog, hidžamom, a ona je sunnet poslanika alejhiselam. Kako čuvamo mentalno zdravlje? Mentalno zdravlje čuvamo redovnim učenjem Kur'ana i obavljanjem namaza i drugih islamskih dužnosti, razgovorom i druženjem s prijateljima koji će nas upućivati na dobro, a odvraćati od zla. Kako još čuvamo mentalno zdravlje? Izbjegavanjem svađe, ljutnje, nepretjerivanjem sa smijehom, ali ni tugom, samokontrolom u nepredviđenim pa i neugodnim životnim situacijama. Razgovaraj s muallimom na temu namaz, fizičko i mentalno čuvanje zdravlja. Ponovimo kroz pitanja. Šta kaže Allah dželle šanuhu? Šta osjećaj odgovornosti motivira čovjeka? Kako Allah dželle šanuhu podsjeća čovjeka na odgovornost? Šta znači kada kažemo nekome da je neodgovoran? Jesmo li nekada sebi postavili pitanje da li sam ja odgovoran prema svome životu i zdravlju? Šta znači biti odgovoran prema blagodatima života i zdravlja? Kakve su naše dužnosti prema blagodatima života i zdravlja? Kakav grijeh čini onaj ko svjesno upropaštava svoj život ili ne dao Allah oduzima sebi život? Na koje sve načine čuvamo svoje zdravlje? Šta je hidžama? Šta kaže Muhammed alejhiselam? Kako se mnogi ljudi ovog vremena danas odnose prema svome zdravlju? Pored fizičkog zdravlja, koje još zdravlje trebamo čuvati? Kako čuvamo fizičko zdravlje i kako čuvamo mentalno zdravlje? Izaberi zadatak. Zadatak 1. U mektepskoj svesci napiši još neke načine čuvanja fizičkog i mentalnog zdravlja, a koji nisu navedeni. Ili zadatak 2. Napiši plan i program svojih dnevnih i sedmičnih aktivnosti, vodeći računa da aktivnosti budu u skladu s temom čuvanje fizičkog i mentalnog zdravlja. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.